Dali smo sve od sebe, jer je prva regata nakon državnoga, malo smo neke rošade po brodu napravili, ali evo, startali smo gdje smo stili, otišli u stranu gdje je bilo možda malo bolje i evo, završili regatu na prvom mjestu. To je super za prvu regatu nakon tri mjeseca, tako reći. Prva regata na kormilu Mergesa Tuta Force i odmah prvo mjesto u Corinthian konkurenciji. Pa eto, dosta smo trenirali, mislim da u mjesec i po dana, dva koliko smo stigli, utrenirali smo se malo u brodu, uspjeli smo izbaciti glavu iz broda koliko smo mogli, treći plov malo smo se zabucali i ta ideja nije odradila, ali prva dva stvarno mislim da smo vozili ono kako možemo i jako smo zadovoljni. Eto. Nastavljate li u istom sastavu cijelu sezonu ili? Takav je plan, sada imamo dvojicu rezervi, ukupno nas je šest i onda kako ko bude falija će uljetati, ideja da sam ja stalno na timunu, a onda ćemo vidjeti kako ko će biti. Mislim da će ova posada koja je sada biti većinom, ali ćemo vidjeti za dalje. Thank you.
Znači, je, odlično smo to odjedili. Moram priznati da smo se snašli na polju. Ove lijeve grice smo odlično pokupili i nismo im dali više nikog da nas prođe, ali nismo uspjeli matarana, to ćemo idući. Malo je bio predaleko. Super. Eto, to je to. Hvala. Hvala, dečki. Prvo postolje za Palminu ikad u Kromerđe skupu, drugo mjesto po Korintijanu. Da čujemo dojmove. Je, evo šta reći, uspjeli smo se nekako fokusirati, odvoziti. Kako bi rekli, ono, da svak zna šta treba raditi i uspjeli smo spojiti dvije dobre vožnje. Imali smo peh s jednom, tu smo krenuli iza Matarana, što je ono uspjeh. Ali evo, u stvari kad sve povučamo crtu, zadovoljni smo sa ovim drugim danom, šteta za jučer što nismo evo, uspili niti jednu vožnju odvozit. Ali prvo postolje za Palminu, srebro i ništa, sad moramo napredovati i cilj nam je ugodinu da zamijenimo Matarana sa prve pozicije Korintijana. Tako da veselimo se Biogradu, još da spomenem za organizatora, bili su kaj svake godine vrhunski, jedan od najdražih domaćina. Uvijek imamo sve uvjete ovdje i osjećamo se kao doma.